Grad Osijek i tvrtka Vodovod u samome su vrhu u Hrvatskoj kad je u pitanju održavanje standarda kvalitete u komunalnom sektoru. Potvrđuje to i današnje potpisivanje ugovora za nabavku opreme vrijedne 11 milijuna kuna, a koja će Vodovod označiti kao pionira u održavanju sustava odvodnje. Tvrtka Agrotrgovina do kraja će ove godine isporučiti 3 specijalna vozila za čišćenje i uklanjanje nečistoća iz kanalizacijskih cijevi, te 2 vozila s kamerama za takozvanu CCTV inspekciju. Nabava ove opreme dio je projekta Osijek, čije su 2 komponente u samom završetku, a riječ je o izgradnji sjevernog kolektora i mjesnom cjevovodu. Po njihovom završetku ostaju još 2 komponente, takozvani upovi i pročistač. Osječki prehrambeno-tehnološki fakultet obilježava 45. obljetnicu postojanja. Studij prehrambene tehnologije počeo je s radom akademske 70-71. godine. Do danas je više od 1800 studenata završilo neki od studijskih programa PTF-a, a zapošljivost tih kadrova slovi kao vrlo visoka u rangu medicine i zvanja iz STEM područja. No ograničavajući faktor za daljnji razvoj fakulteta s vremenom su postali prostorni kapaciteti. Sadašnjih 5500 četvornih metara prostora u tvrđi više nije dovoljno za moderno obrazovanje stručnjaka. Stoga je svečano 45. obljetnice obilježila najava predradnji za gradnju nove zgrade fakulteta u sveučilišnom kampusu. Naime, uprava Osječkog sveučilišta dodijelila je zemljište u kampusu na kojem će biti građen novi prehrambeno-tehnološki fakultet, a početak gradnje očekuje se uskoro, rekao je dekan Drago Šubarić. U Vinkovcima je održana sjednica Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Opadajući ekonomski kapacitet te županije ilustriralo je godišnje izvješće o izvršenju proračuna Vukovarsko-srijemske županije za 2015. Ostvareno je 165 milijuna kuna prihoda. No po strukturi izvršenja proračuna glavne stavke čine tekuće pomoći, poput sufinanciranja prijevoza učenika, pomoć iz Fonda solidarnosti za poplave i slično. Kad se te pomoći oduzmu, ostaju stvarni županijski prihodi od samo 42 milijuna kuna, odnosno 25% ostvarenih prihoda. Usporedbe s ranijim godinama pokazuju da su porezni prihodi i dalje u padu, a analogno tome rastu tekuće pomoći. Kako je sve manje vlastitih prihoda, sve su više orijentirani na pomoć iz državnog proračuna, zaključeno je kako Vukovarsko-srijemska županija sve teže pokriva zakonom određene obveze, što je smatraju posljedica jačajuće centralizacije. Od 29. lipnja do 12. srpnja Osječani i njihovi gosti imat će priliku uživati u 26 različitih kulturnih programa u sklopu 16. Osječkog ljeta kulture. Kao što je istaknuto i na najavnoj konferenciji za novinare, jedno od glavnih obilježja Oljka svakako je raznolikost programa. Tako će i ove godine biti zastupljena kazališna umjetnost, književnost, likovnost, novi mediji, glazba i koncerti, ples i film. Programi će se održavati na 13 lokacija, od uobičajenih u Tvrđi i Barutani, preko Umjetničke akademije i Eurodoma do sportsko-nastavne dvorane Gradski vrt i Vodenice. Iz mnoštva kvalitetnih sadržaja svakako valja izdvojiti prvi i posljednji dan, odnosno komediju Gospođica iz Maksima i musical Matilda, ali i dramu Na Drini Čuprija te premijeru Ja Magarac. Oljki je i ove godine poklon grada i gradonačelnika Ivana Brkića građanima, što će reći da je ulazak na sve programe besplatan. Mlađi pioniri osječkog grafičara 2:0 pobjedom nad vršnjacima HNK Vukovar 91. postali su pobjednici 13. memorijalnog nogometnog turnira Marko Svrtan, koji se u organizaciji NK Olimpije odigrao na igralištu u Donjem gradu. Memorijal Marko Svrtan održan je pod pokroviteljstvom grada Osijeka, Hrvatskog i Osječko-baranjskog nogometnog saveza te Gradske zajednice športova u spomena tragično preminulog mladog člana Olimpije. U susretu za 3. mjesto Čepin je pobjedio Olimpiju 8-7 nakon 11 teraca, pošto je rezultat nakon osnovnog dijela susreta bio 5-5. Momčadi grafičara pripala su i sva pojedinačna priznanja. Ivica Mikac bio je najbolji igrač, Jurica Malinović vratar i Damjan Vujnovac najbolji strijelac turnira. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme. Ipak uz povremeno više oblaka mjestimice moguća prolazna kiša ili kakav kraći pljusak. U kopnenoj će Hrvatskoj biti umjerenog jugozapadnog vjetra. Jutro će diljem zemlje biti razmjerno toplo s temperaturama između 12 i 18 celzijevih stupnjeva u kopnenim područjima. U najtoplijem dijelu dana temperature će se kretati do 27 celzijevih stupnjeva u Slavoniji.